Hvala pa si Marija. Padre Pio je zaista bio svetac u kojeg su se mnogi uzdali. Iz kojeg života možemo zaista iščitati Božu ljubav. Puno je primjera njegovog mističnog iskustva. Pa jedan od tih primjera navodimo kako je jedan čovjek bio ljut na svoju ženu jer se molila. Tako je bacio i pogotio sad cipolem, cipelom ili papućom sliku Padre pija, Nisam siguran skroz. A nakon toga... Nakon nekoliko vremena bio je na ispovjed kod Padre Pija. Padre Pio je rekao, zar je to sve? On je rekao, da. Padre Pio mu je nakon ispovjedi rekao, ili tijekom ispovjedi. A što ćemo s onom cipavom? Kako je mogao znati? Žena nije rekla. Vidi se jasno, darovi Boga. Također, jedan general je rekao vojnicima da napadnu jedno područje. Naravno, područje Padre Pija. No oni su više puta izjavili kako su vidjeli čovjeka na nebu i nisu mogli ništa napraviti. Mnogo godina kasnije taj general otišao do tog mjesta i našao opis čovjeka kojeg su vojnici objavili. Bio je to nitko drugi nego padripio. Kada ga je Padre Pio napokon vidio na ulazu, samo je rekao, ah ti si taj koji nas je pokušao napasti. Naravno, general se nakon toga obratio i spasio svoju dušu. To su samo nekoliko primjera mističnog iskustva Padre Pija. Jedan od njih je isto bio jedan čovjek koji je šepao, Padre Pio ga je vidio, čovjek je rekao, Padre Pio, molim te, pomoli se za mene. Padre Pio je rekao, može. Nakon samo nekoliko trenutaka, čovjek više nije šepao, nije ga boljela noga. No sada je vidio Padre pija koji je bio šepao, te ga je pitao, Padre Pio, što ti se desilo? A Padre Pio je samo odgovorio, ma pusti, neka. Vidimo jasno, Padre Pio je preuzeo na neki način, možemo reći, njegovu bol. Teško je za nas iz prve ruke razumijeti, Zašto preuzeti bol? Zašto jednostavno ne pomoliti da netko ozdravi? Ne to se podrazumijeva ljubav i žrtva. To je za nas ponekad nedokučivo. Ponekad smatramo nepravedno, ali Bog je taj koji bira. Bog je taj koji zna što je najbolje za nas. Padre Pio to jasno znao. Trebali bi i mi danas to prihvatiti. Također imamo pisma Padre Pija, mnogo tekstova od njega. I kada čitamo vidimo jasno koliko je lakše uz Božju volju. Koliko lakše kad znaš da ti je cilj neboj raj, a ne ova zemlja, ne ova karijera, posao, budućnost u smislu svjetovnosti i materializma, nego isključivo gradnja nebeskog svijeta, idućeg svijeta. Zato je imao takve darove, jer budimo iskreni, ni ja, ni vi to danas ne živimo. Da živimo imali bi darove, barem približno onima padre pija. Stoga, evo, barem ono mogu reći što znam za sebe da vrijedi, a to je da neke stvari kad se pomolim Padre piju, budu lakše. Ne kao posrednik, jer je samo Isus posrednik, nego kao zagovornik. A budimo iskreni, treba nam sva pomoć koju možemo dobiti. Tko može od nas reći treba mi samo Isus, a nitko od nas uopće ne živi Isusa. U srži istini nitko ne živi. I onda kad nam Bog šalje svoj majku, evo ovako pomaže preko svetaca, možemo jasno vidjeti da možemo uživati njihov zagovor. Također velika je zabluda kad ljudi kažu ne, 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 ti sveci su sada još u grobu i doći će tek na smaku svijeta. No nije istina, vidimo u Bibliji jasni konkretni primjer kada Isus umro na križu i uskrsno, uskrsnuli su i sveci. I njihove duše su u raju. Stoga nemojmo se zavaravati i krivo tumačiti Bibliju. Jasno kao kada Isus u Bibliji jasno ustanovio svetu pričest koju danas na misama primamo. Sakrament ispovjedi koji danas isto tako prije misle, ali tijekom se možemo primiti. Mnogi se zavaravaju i tako si ruše put prema nebu. Ne kažem da se ne mogu spasiti, ali da si ruše lagano put. Koliko je lakše kad imaš ispojet, kad primi živog Boga, Euharistiju, preko tisuće i tisuće čuda zabilježeno je preko svete Euharistije. Nekoliko od njih je zabilježio plaženi Karlo Akustis. Nadam se da sam dobro pročitao. Tako da možemo to danas pročitati, pronaći i uvjeriti se da Bog postoji. Mnogi ljudi sprdali su pričest Bacili su na špore tavu i doživjeli su neugodno iznenađenje. ali nakon toga su se obratili spasali. Također jedna žena zakopala je pričest ispred štale, Životinje nisu htjeli preći preko nje, išli su na drugi ulaz. Znali su ko je Bog. Evo, ponizimo svi danas ako čak i životinje znaju, konjevi, magarci. Da ne možemo reći da onda imamo pravo gaziti Boga kad ni životinje ne žele da ga gaze. Ako one znaju tko je Bog, jasno je kao dan da bi mi trebali znati. Padre Pio je znao. Stoga evo navodim vam par primjera koji su meni u životu osobno pomogli. I molim vas da također molite se Bogu za vodstvo, za život. Preispitajte sebe, svoj život, svoje odluke. Ispovjedajte se, pričesite, po mogućnost na konje na usta. I naravno molite se Duhu Svetom jer ja vam samo mogu dati savjeti. Kao što sam rekao, ovo su savjeti. Molite se Duhu Svetom za pravo vodstvo i za sve vaše životne odluke. Evo i pomolimo se, sjetimo se pomoliti Padre Pio. Znamo da se može postati na neki način njegova duhovna djeca, a to znači uživati poseban njegov zagor. Ali ne možemo mrziti druge, ogovarati, tračati, spominjati negativnom kontekstu i državu i svećenike i očekivati pomoć ikoga. Zlo ne prima dobro, ali dobro prima dobro. Stoga primajmo dobro, dajmo dobro i govorimo i širimo dobro riječima da bi onda mogli i uživati dobro. Jer svjetlo pripada svjetlu, a mrak pripada tami. Stoga evo, braće i sestre, nadam se da sam skoliko toliko potakao. Neka vas dragi Bog blagoslov vješno čuva, a Zagor gospe prati do vijeka. I naravno, Zagor padri pija.